Blažena Ana Katarina Emerik, stigmatizirana redovnica, mistika, mistika, mistika. Blažena Ana Katarina Emerik rođena je u selu Flamšen, udaljenom pola sata od grada Coesfelda, biskupiji Münster u Vesfaliji, Njemačkoj. Njezini roditelji Johann Bernhard Emerich i Anna Hillers, kao i njezini praroditelji, bili su Židovi koji su krštenjem postali kršćani. Ana Katarina Emerich je rođena na blagdan rođenja Blažene djevice Marije, Male Gospe, 8. rujna 1774. Ana je bila 5. od 9 djece. Krštena je istog dana u svojoj župnoj crkvi Svetog Jakova u Coesfeldu. Duh Sveti je u tom ponovnom duhovnom rođenju dao duši Ane Katarine gledati nadnaravne i spoznati naravne stvarnosti u njihovoj najdubljoj biti. Na svojem krštenju vidjela je prisutnu Gospu sa malenim djetetom Isusom. Ana Katarina je također kod krštenja osjećala Božju prisutnost u presvetom sakramentu. Obitelj Emerich je bila stanar jednog kućerka na selu Flamšen kod Coesfelda. Kao stanari obrađivali su malo seosko gazdinstvo koje je pripadalo većem seljačkom gospodarstvu. Morali su teško raditi da bi podmirili određeni porez. Ova bijedna kućica imala je jednu začađenu prostoriju koja je istodobno služila kao kuhinja i dnevni boravak i predsoblje. Na jednoj strani te prostorije bile su pregrade od dasaka iza kojih su spavali ukućani, a s druge strane pregrade bila je štala. Siromašna djeca nadničara mogla su samo zimi pohađati školu 4 mjeseca. Tako je i Ana Katarina pohađala školu samo 4 mjeseca. Kada je jednom u školi na neko pitanje iz katekizma bezazleno odgovarala prema svojem viđenju, djeca su je ismijala, a učitelj ozbiljno upozorio neka sebi ne umišlja takve predodžbe. 2 godine nakon primitka sakramenta potvrde imala je viđenje u Isusovačkoj crkvi u Coesfeldu, kada su joj ponudili vijenac od cvijeća i trnovu krunu. Izabrala je trnovu krunu. Već u ranom djetinjstvu Ani Katarini bio je anđeo čuvar ne samo vidljiv, nego još više razboriti učitelj i vođa, i to je ostao cijelog njezinoga života. Vidjela je svoje zaštitnice, svetu Anu i svetu Katarinu i druge svece. Mislila je da to i sva ostala djeca doživljavaju, ali o tome ne govore zbog svoje skromnosti, pa je i ona odlučila šutjeti. Od koljevke je posjedovala dar razlikovanja onoga što je dobro ili zlo, sveto ili profano, blagoslovljeno ili prokleto, kako u materijalnim, tako i u duhovnim stvarima. Kada sam u dobi od 5 ili 6 godina razmatrala prvi članak ispovijesti vjere, vjerujem u Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, dolažahu mi pred ušom slike o stvaranju neba i zemlje. Vidjeh pad anđela, stvaranje raja, zemlje Adama i Eve, te istočni grijeh. To sam doživjela i držala da i drugi to vide, kao i sve stvari oko nas. Rano je upoznala u viđenjima mnoge svece.
Sve na veću slavu Božju ja nikada ne povjerovah nešto drugo na duhovnom području nego što mi objavio Gospodin Bog i što je za vjerovanje ponudila Sveta katolička crkva, bilo da je to izričito napisano ili ne. I ja nikada nisam to što sam u vizijama vidjela vjerovala, ja sam promatrala. Od svoje 7. godine prakticirala je noćnu molitvu. Kada bi roditelji otišli na spavanje, ustala bi iz postelje i molila sa svojim anđelom 2 do 3 sata, ponekad čak do svitanja. Duh Sveti joj je u djetinjim godinama rasvijetlio prije svega tajne Staroga Saveza, Danijela u lavljoj jami, a u zrelijim godinama povijest Isusa Krista. Od rane mladosti imala je osobiti dar ukazanja Spasitelja, Majke Božje, njezinog anđela čuvara i raznih svetaca. Isus joj je došao kao nebeski dječak dok je čuvala krave, nazivala ga je dečko. Ana sama o tome svjedoči. Kada sam čuvala krave, često je k meni dolazio dečko, te učinio da se krave čuvaju same. Pričali smo o raznim temama, kako želimo služiti Bogu, te kako Bog sve vidi. Još jedan je sveti dječak često u osami u polju dolazio Ani Katarini u pohode. Bio je to sveti Ivan Krstitelj. On joj se pojavljivao onakav kakav je bio kao dijete dok je boravio u pustinji. Ana Katarina stupila je u Dilmu 18. rujna 1802. u novicijat sestara Augustinki. Pri ulasku u samostan zamolila je poglavaricu da je primi kao najmanju u kući. To se potpuno obistinilo. Ona je u toj kući bila služavka. U samostanu su započele brojne njezine bolesti i fizička ograničenja, teška upala pluća, želučane i crijevne smetnje, te nevolje su je nekoliko puta dovele na rub smrti. Kralj Vesfalije dao je dekret o ukidanju svih samostana i oduzimanje njegovih dobara 11. studenog 1811. Tako je i samostan Augustinki u Dilmu bio zatvoren u travnju 1812. Ukidanje samostana izazvalo je u duši Božje službenice Ane Katarine toliki osjećaj boli da se od toga ozbiljno razbolila. Napustila je posljednja samostan. Vikar Lambert uzeo je Anu k sebi u stan koji je iznajmio od udovice Roters. Kućica je bila blizu samostanske zgrade, razdvajala ih je samo jedna cesta. Prva se stigma dogodila 28. kolovoza 1812. Kada je molila s raširenim rukama, pristupio je Spasitelj. S križićem od bijelog voska utisnuo je na tijelo, u blizini srca, ranu u znaku križa. Osjetila je bol, kao da je vatra pali. Drugo obilježje rana primila je 25. studenog 1812. Krvavi znak križa pojavio se na prsnoj kosti. Imao je oblik križa od crkve u Koesfeldu s kosim rukama. Vidljive stigme pojavile su se 4 dana poslije Božića, 29. 1812. Od listopada 1813. do kolovoza 1821.
Nalazila se Ana Katarina u domaćinstvu velečasnog Lamberta u dvorišnoj zgradi gostionice Franza Lamberga. Život i stigme Ane Katarine istraživao je službeno od biskupa povjeren generalni vikar Bernard Overberg. Ta od crkve službena istraživanja pokazala su i potvrdila službeno da su stigme istinite. Ana Katarina Emmerich nije promatrala Gospodinovu muku poput kakve pasivne TV gledateljice, nego je aktivno u njoj sudjelovala. Godine 1818. Gospodin je na Aninu molbu uklonio vidljive znakove stigmi, osim na srcu, ali su bolovi ostali. Ipak na svaki veliki petak sve su se stigme opet otvarale. Početkom kolovoza 1819. organizirano je samovoljno državno ispitivanje bolesnice Ane Katarine Emmerich s nakanom kako bi otkrili njezine laži i obmane. U istražnom povjerenstvu su bila 2 protestanta i 1 slobodni zidar višega stupnja. Ujutro 7. kolovoza 1819. okružni poglavar je okupio policiju iz žandarmerije te je sam podignuo iz kreveta bolesnu Anu Katarinu pa ju uz pomoć neke strane bolničarke odnio na nosiljku. Patnica je donesena u neku stranu kuću gdje su nosiljku odložili na sredinu jedne velike dvorane kako bi je mogli promatrati sa svih strana. Promatrači su zatočenici cijelu noć u kratkim razmacima osvjetljavali lice i plašili je često zovući. Promatrači su sebi uzeli pravo često je pregledati i opipati rane. Nekada je to bilo od 8 sati ujutro do 2 poslije podne. Ana Katarina je rekla poslije: ti sati bili su za mene najmučniji sati koje sam ikada doživjela. Bila sam posve satrvena od stida i žalosti zbog razodjevanja koje sam morala pretrpjeti i riječi koje sam morala slušati. Kada bi nastojala malo pokriti grudi, ponovno bi mi razdrijeli rublje. Zatočeništvo je potrajalo puna 3 tjedna. Na kraju su istraživači priznali da rane kod Ane Katarine tijekom 3 tjedna nisu podlegle nikakvoj promjeni, gnojenju ni ozdravljenju, što je protivno svakoj prirodi. Na blagdan Svetog Augustina sluškinji je naređeno da Anu Katarinu iz kuće zatočeništva na rukama prenese natrag u njezin stan. Slavni njemački pjesnik Clemens Brentano, milijunaš u očaju kao hodočasnik, došao je iz Berlina 24. rujna 1818. Saznavši za fenomen stigmatizacije, ode u posjet Ani Katarini. Na njegovo veliko iznenađenje, ona ga prepozna iz svojih vizija i reče mu da će on objaviti njene vizije muke našega Gospodina. Ana Katarina Emmerich izvješćuje Clemensa Brentana o svojim vizijama, bilješke koje je ispisao tijekom 5 godina uz njezinu postelju čine 40 knjiga velikog formata. Sve što bi Brentano zapisao, pročitao bi mistici,
a ona bi potvrdila ili dopunila pročitanu bilješku. Od 6. kolovoza 1821. do svoje smrti 9. veljače 1824. blaženica je stanovala u stanu svojeg ispovjednika Viktora Limburga u ulici Borkener u Dilmenu u desnoj sobi. Blaženičino promatranje i prepričavanje javnog života i naučavanja Isusa Krista bilo je tijekom 4 posljednjih godina praćeno iznimnim mukama. Oko 12. siječnja 1824. bolovi su joj se još više povećavali. Rekla je: "Do sada sam trpjela za druge, sada trpim za sebe. Mali Isus mi je za Božić donio mnogo boli. Sada je opet došao k meni i donio mi još više i rekao mi: ti si moja zaručnica, trpi ono što sam ja trpio, ne pitaj zašto." Stalno je molila 7. veljače: "Ah, Gospodine Isuse, 1000 puta ti hvala za cijeli moj život. Gospodine, ne kako ja hoću, nego kako ti hoćeš." A 8. veljače je usnula. Kuća u kojoj je usnula blažena Ana Katarina Emerich. Na prvom počivalištu u gradskom groblju u Dilmenu bio je ovaj grobni natpis: Drugo počivalište ostataka blažene Ane Katarine Emerich bilo je u crkvu Svetog križa u Dilmenu. Crkva Svetog križa u Dilmenu sa grobom Ane Katarine Emerich. Ilustrirano izdanje svih dijela blaženice tiskano je 1881. Ovo je knjiga vizija o anđelima, demonima i čistilištu. Počevši od 1820. Ana Katarina Emerich je imala potresne vizije budućnosti svijeta i crkve. U katoličkom svijetu postoje brojne knjige i članci koji potvrđuju aktualnost tih proročanstava. Vrlo jasno vidim pogreške, nenormalnosti i bezbrojne grijehe ljudi. Vidim glupost i zloću njihovih djela koja su protiv svake istine i razuma. Ovo je blaženica vidjela. To nije veliki banket, nego misa prvopričesnika u naše dane. 13. svibnja 1820. zapisano je viđenje: "Rasla je mlakost lokalnog klera i vidjela sam veliku tamu." Istoga dana je zapisano: "Vidjela sam također odnos između dvaju papa." Ne znam kojim načinom sam bila povedena u Rim prošle noći, ali nađoh se blizu crkve Svete Marije Velike i vidjeh mnogo jadnih ljudi koji bijahu vrlo ražalošćeni i zabrinuti jer se papu nije moglo nigdje vidjeti, a također i zbog nemira i zabrinjavajućih glasina u gradu. I na hrvatskom jeziku je tiskano vrhunsko djelo o životu i djelu blažene Ane Katarine Emerich. Katarini Emerich otkrivene su u viđenjima mnoge tajne Staroga Zavjeta. Zemaljski raj nalazio se u Palestini. Adamov grob je pod Golgotom.
Golgota je središte zemlje. Lik Majke Božje prema viđenju Ane Katarine Emmerich. Knjiga koja je nadahnula režisera Mel Gibsona da ostvari potresni film Muka Isusa Krista. Nebo nam je dalo u vizijama preko svoje glasnice jasni lik Isusa Krista. Imamo knjigu na hrvatskom jeziku. Papa Ivan Pavao II. 3. listopada 2004. proglasio je na trgu Svetog Petra u Rimu Anu Katarinu Emmerich blaženom.